Opće sjednici Vrhovnog suda suci ne izglasaju gospodina Dobrovića koji je vaš kandidat. Što onda u tom slučaju? Ja sam svoje rekao. Njih se pita za mišljenje. Ok, čućemo mišljenje. Jeste li među vremenu komunicirali s premijerom na tu temu? Vidim da ste se uspjeli dogovoriti oko imena čovjeka koji će upravljati uredom vijeća za nacionalnu sigurnost. Znači li to da je nekakva normalizacija komunikacije uspostavljena? Isticao je mandat gospođe Čavlović, ona je korektno odradila svoj posao. Ona nije došla iz sustava, nego izvan sustava, što nije, ne mora biti problem, kad je to potrebno. Nekako moj pristup je da bi se tu ljude trebalo redovno rotirati. Nije sve to pravilo, ali dobro je. Gospođa Čavlović je mlada osoba i što se mene tiče, ići će u hrvatsku diplomaciju. Razgovaramo sam, nije trebalo. Jesu li se odnosi među vama popravili? Dakle, to je jasno. Ja smatram da je to mjesto dosta osjetljivo, ne znam, ono je dosta osjetljivo i osoba na tom mjestu nije previše vidljiva, ali može napraviti puno štete. Ako loše ili zlonamjerno radi svoj posao. Više nego bilo koji osoba. Hoćete reći da neko u prošlosti tako se ponašao da napravio štete? Neću reći, kažem da neću. Jesu li se odnosi između vas i predsjednika vlade popravili? Mislim da sam sve na ovu temu. Thank you.